letenje s bučica. Odnosno razvlačenje bučicama, razvlačenje bučicama, ovi kažu fly. Međutim, zapravo mi razvlačimo te bučice u stranu i time istežemo prsni koš u donjem položaju gdje su zapravo ramena u poprilično nepovoljnom položaju. Neko ko ima problem s ramenom ne može baš raditi dobro u vježbu. Netko tko misli da se to može raditi sa nekom velikom kilažom u zabludi jer će se kad tad ozlijediti. Znači, vježba poziva na oprez, ali uz pravilno izvođenje zapravo odlično pogađa prsne mišiće. Mislim da je više korištena na nekoj definiciji nego na masi. Obzirom da se za masu očekuju neki veliki utezi, ovdje stvarno treba biti oprezan zato što se nemali broj ljudi ozlijedio izvođenju ove vježbe. Ili im je pukao pek, odnosno prsa, ili su ozlijedili prednji dio ramena. Međutim, uz određenu dozu opreza, ova vježba je izvrstan suputnik u dobivanju lijepih mišića. Može se izdvojiti normalno na kosu klupnik, što ću ja demonstrirati, i na ravno klupnik. U ovisnosti od fine klupe pogađa gornji ili ti srednji dio prsa. U ovom slučaju gornji dio prsa. U gornjem položaju su ruke poprilično ispružene, ali ne i ispružene do kraja. Znači, razlikujte potisak, gdje se ruke ispružene poprilično i gdje bučice u donjim položaju nisu toliko široke. Znači, potisak, ali ovo će biti razvlačenje. Mi radimo razvlačenje, ruke su u donjem položaju puno savijenije nego u gornjem. Vidite da su mi lakte malo više unutra, a šake, odnosno ruke u laktima savijene. U gornjem položaju vi lagano okrećete mali prst prema malom prstu, znači mali prst prema malom prstu, i više ispružate ruke nego u gornjem položaju. Udah i izdah. Udah i izdah i kontrakcija. Znači svjesna kontrakcija prsnog mišića. Svjesna kontrakcija prsnog mišića. Znači, taj mišić je sad kontrahiran ovdje, recimo tu. Oboruž. S obje ruke radite, ovo je samo primjer da vam mogu pokazivati šta se radi. Znači, istezanje ovog gornjeg dijela u ovom položaju, a u gornjem, krajnjem položaju kontrakcija i svjesna, a i nesvjesna zbog samog pokreta je u ovom gornjem dijelu prsa. Ovo ću vam demonstrirati najčešće greške u izvođenju ove vježbe. Prva, najopasnija greška je da su ruke ravno, da ih vi puštate skroz u stranu. Ovo je stvarno plodno tlo za tešku povredu. Ovo tu. Ja mogu sad ovo držati bez nekih problema, su i utisci stvarno male, ovo su 2 kile i ovo nije problem. Međutim, kod ozbiljne serije, ovo je problem koji bar 50% slučajeva završava nekom povredom. Bilo istegnućem ili poknućem nečem. Drugi pokret je da su previše ruke savijene i u gornjem položaju, da nisu ispružene dovoljno. I isto je nedovoljna kontrakcija, međutim, to je poprilično sigurnije nego ova prva varijanta gdje je velika mogućnost povrede. U ovoj poziciji ne može prsni mišić biti u toj kontrakciji kao kad je više ruka ispružena. Znači, ovo je pravilno, ovo je nepravilno u donjem položaju. U gornjem položaju je ovo pravilno, a ovo nepravilno. Nije nepravilno, nego nedovoljno, zapravo. Znači, pravilno, nepravilno i ovo je nepravilno, pogotovo. Ovo nikad nemojte raditi. Ovo je najopasnije što možete napraviti za sebe. Čak i na spravi predviđene za to, nikad nema ispružanja ruku do kraja. Nikad.
nekad ipak jednostavnije.